Kakva je situacija, kako je održavao tu poruku? Plate su male, stanovi su ukupni, stanovi su faktički nikakvi, a skupi. Malo para primamo za drvo koje radimo. Puno sati pravimo, 250, 300 sati pravimo, ja sam malo porodicu sa osmostorodicom. Malo vremena provodim. Teško. I jednostavno biti raditi od kuće bez familije, bez roditelja, tu si. Da neka solucija je da pošliješ jednu djecu kući, a opet kako ću biti žene bez djeteta. Mi ću mjesto što je dan u kući, teško. Znači, djete vas ne vidi često? Pa ne vidi, kada primjer radimo 12 sati, i djete se zaželi. Pogotovo, recimo, radimo od drugog smjena, to je u kasno, od 10 sati kući, djete spavi, ujutru ustanemo, recimo, opet smo na poslu 2 smjena, radimo 6-6, ili nekad radimo po 2 smjene. Tako da, veoma malo primjer problem. Hvala.